dodir, pogled, toplina, osmijeh. Voljeti nekoga, biti voljen, radost, snaga, sigurnost, vječnost. Volim te. I zato mi nije teško čekati, stajati na hladnoći i gledati. Gledati i čekati. Tvoj pogled, tebe. Često sam se pitao da li uopće postojiš, gdje si, što radiš. Imao osjećaj da me gledaš, da gledaš svijet mojim očima. Ponekad bi vjetar donio miris tvoje kose, tvoj smijeh me znao probuditi, tvoj glas uspavati. Toliki su ljudi prolazili pored mene, a ja sam htio samo jedno, biti tvoj i biti s tobom. I zato čekam, čekam tvoj pogled, čekam da se sjetiš. Bili smo gore, dvije duše, plakala si, brisao sam ti suze, nespremni na put koji nam je dao, ali sigurni da će doći dan, dan kad ćemo se opet sresti na nekom drugom mjestu, u nekom drugom gradu, na nekoj čudnoj cesti. Stavio nam je duše u oči i poslao da tražimo trenutak u vječnosti. Trenutak u kojem će nam se spojiti pogledi i spojiti duše. I u tom trenutku više ništa neće imati cijenu. Jer sve drugo gubi značaj kad muškarac nađe voljenu ženu.